Rzavski bregovi Ispričat ćemo kratko, ali vjerno kako su iskušenja došla i prošla i kako su ih bregovi podnosili i konačno im odolili. Ti su bregovi prasta reformacije sa solidnom bazom, bogate humusom, travom i šumom, izložene pridnu neznatnim erozijama, po vrhovima zbrijane sjevernim vjetrom. Na njima raste sve, po najviše crn bor i omorika, prošarani čestim šiprazima bjelogorce i strmim livadama na tipičnim proplancima koji daju milinu bosanskom predjelu. Poneki ima vidnu vododerinu kao brazgotinu, a neki kriju u zavojima i rasjelnama pištaline i močvare koje ni ljeti posve ne presušuju, a uvijek su pune dubokih tragova goveđih papaka i konskih kopita na raskrčenim strminama prema zapadu drže se raštrkana sela sa oštrim naporom kao da su vječno na poledici najveći je goleš šiljat posve vrh egzotičnih linija iznad šuma i svih bregova gospodar istočnog horizonta najmanji je bikovac iznad same varoši savladan i pripitomljen na podnožju mu pasu guske, a po hrbtu raste bostan. Između ta dva, najvišeg i najnižeg, dižu se prepliču i vežu borovac, ban, polje, glogovo, velji lug, moljevnik, a po strani je stražište, golo kao siroče. Takvi surzavski bregovi u prvim sjećanjima, uvijek isti u obliku, ima nešto moćno i utješljivo u bezbrižnim uvijek istim konturama bregova kraj, kroji, kraj kojih provodimo život a bez prestanka promjenljivi u boji zimi jednolično bijeli pod dubokim snijegom ili srebrnasti pod slanom i mrazom ljeti preovlađuje kontura sa laganom pospanom izmaglicom od žege u vruće dane a najčudesniji ujesin kad se sve mijenja i preobražava, pojavljuje sakriva ili nestaje. Tada se na bregove prolije zrelost i sjaj i toliko boja koliko ih može dati sunce u plođenju sa zemljom, vodom i vazduhom. Pocrveni u svim nijansama ruj i udkovina, požuti ljeskovina i jasika, Tavni i brzo opadni lišće na divljakama kroz gole grane se ukaže pokoja bijela breza. Sive i srebrnaste dođu pokošene livade, a pregorjela i smeđa strništa. Paprat dobije boju rđe i još se ponekad grm sjeti da pa procvjeta i šipci zarude i glog i drenjak stanu da dozrijevaju. Ako poneki svatovi ili pogreb i pruđu ni strme strane između bujadi, to ne pokvari ni začas, ni mir, ni sklad boja. Kad kad se sagradi nova kuća ili hambar u kom selu i novo tesana bijela daska se smije među borovima i udara nadaleko u oči, ali ubrzo pod kišom i vjetrom posivi sivi potamni i izjednači se sa okolinom. Tako je od da prolazio život bregova u zdravoj jednoličnosti a pod ukručenim oblicima izgledalo je da se ništa ne razvija i ništa ne mre, toliko je novo žito ličilo na lanjskoj i pokojni na novorođene. Tada se u jednoj močvari rzarskih bregova zaglibi turski top na bijegu poslije glasinačke bitke a nekoliko sati iza toga uđuši u varošicu ispod bregova, Austrijanci prašni i ljutiti. Sve se razbježa i posakriva, osta sam Ali Hođa koji je išao pred obđijama, prikovan desnim uhom uz direkt na kapiji. Jedni kažu da su ga prikovali Austrijanci, a drugi sami Turci, jer nije htio da bježi. U tom bolnom i smiješnom položaju ostao je cijelo popodne, ali je iznio živu glavu, samo je poslije život povezivao Ahmediju malo niže na desno uho i nije mogao očima da vidi ni topčije ni topove. Ali taj zaglibljen top i modre uniforme i ali hođina nesreća samo su početak burnih godina, koje su dolazile na Arzavske bregove. Prvi dođe nared Bikovac. Austrijanci proširše put minirajući stjene. Prvi put se razlegnu dinamit i odijek mu ode kao nasilan i začuđen stranac od brijega do brijega. Poslije dođuše mnoga kola i konji i zidari i tesari, koji počeše da grade kasarne, stanove i štale na Bikovcu stiže bataljon pionira, sve mladi i bijesni tirolci. Odmah zađoše po kućama, idu i u sela. Udaraju na kuće, traže da kupe jaja ili mlijeka, hvataju žene za grudi. Penju se na dimnjak na kasarni i ponašaju hođu na munari, a uveče se uhvate pod ruke, zakrče cio sokak i prolaze pjevajući nerazumljivo, a očima streljaju penđere i pitaju rijetke prolaznike gdje ima žena. Kapetanca puna i rumena jaše s mladim oficirima. Sav svijet gleda kako joj ljube ruku sve dolakta i podižu je na konja. Djevojke se čine da ne vide, a žene se sašaptavaju. Bikovac se sasvim promijeni posjekoše neka čuvene orahe, izbradaž, izbrazdaše brijeg puteljcima, posadše bagremove, digoše terase i hladnjake, podstrigoše grmlje. I sve je bilo pod konac i na prav put, kut svedeno. Dovezoše prvi klavir, načiniše tenis, turska djeca su im dohvatala lopte. Druge zime je bio i maskiran bal i svak je mogao vidjeti s prozorama i nevjerujući raširenim očima kako se u rano jutro vraćaju maskirani oficiri i žene im i vrišteći mrtvi pijani povaljuju jedni druge u snijeg. Vojska je rasla, dođe redi na idući brijeg. Na ban polju načiniše strelište, iskopaše rovove, posadiše figure crne, bijele i modre sagradiše kasarnu obliku tvrđavice s krovom od a u, mrskoj, u mrkoj strmini sastaviše od okrećena kamena inicijale careva imena da se na dan hoda moglo vidjeti. I toliko su iz godine u godinu rovali, kopali, krčili, zidali i dograđivali da konačno brijeg poče da gubi svoj negdašnji oblik dođe i prvi predstojnik Nijemac, reumatičan penzionisani oficir. Grdna pijanca i osobenjak izazivao je bezbroj čuda i nesporazuma. Pa ipak svijet poče da se privikava da radi i pazaruje sa vojnicima, oficirima i njihovim ženama. Bi malo uzbune kod prvog regrutovanja. Mladići su se odmetali i bježali u Srbiju, Mnogi je prešao noći preko veljeg luga. Žene su čekale pred konakom i padale preda noge komisiji, plele im se oko čizama i mamuza. Ali kad se prvi vratiše iz Beča, ugojeni i namirisani, zanoseći u govoru na njemačku, svijet se umiri. Još su majke plakale. Neki odoši u žandare. Tako prođe dosta vremena dok jedne godine ne dođeš inženjeri i činovnici da sastavljaju katastar. To izazva veliku uzbunu. Mjerači idu iz sela u selo, naši momci im nose velike bijele amrele i aparate i pobijaju koćiće gdje im narede. A se zabrinuli, zvjeraju u nedoumici, prave se važni vade turske tapije i teskere, i u sebi strepe za brazdu. Niko še raspre rasprej sukobi, sud pun seljaka. U Mirilovićima umalo ne ubiše geometra, raz, razbiše mu te odoliti amrel na komade, ali i taj se posao dovrši. Konačno sva zemlja bi premjerena i razgrančena, sva se šuma obilježi i podijeli. Seljaci se navikoše da idu u gruntovnicu, kao i u crkvu ili mehanu. Ali prije nego što mjerači odoše, dogodi se još jedna neviđena stvar. U jednog inženjera bila je žena, mađarska jevrejka, vitka ljepotica krupnih očiju i velike kose koja je uvijek bacala sjenku na lice. Ona se zavolila s jednim riđim, kao kap mladim potporučnikom. Na vrhu borovca punom staza i mladih borića našli su ih jednog dana oboje mrtve. On je ubio nju, pa sebe. Svijet nije mogao da dođe sebi od čuda i snedbivanja. Mislilo se da će ih sahraniti na borovcu gluvo i kriomice, ali se nije dogodilo tako, nego su i sahranili u groblju. Još i sad se na njenom grobu može vidjeti natpis u kamenu. René Fult, u 22. godini mladosti svoje. I još su svi gledali uz provodu inženjera, bez naočara, a suze mu idu niz bradu. I to se nije nikad više vidjelo ni čulo među bregovima. I poslije 15 godina tu je svijet spominjao i žene su još uvijek sa suzama u očima pričale kakvu je kosu imala grešnica. Zatim su došle nekolike mirne godine. Gradili se drumovi, nove državne zgrade i žandarske kasarne u planini. Kad jednog ljeta opet izbiše inženjeri, nije se moglo razumjeti šta rade, ali su svi govorili da će provesti željeznicu i da će pruga ići kroz brijeg iznad varoši. Jedni su se kladili da to neće moći učiniti. Drugi su tvrdili da će dovršiti to kao što su sve ostalo. Na jesen dođoši i radnici. Talijani, skromni, miroljubivi i lako miličani i primorci. Prokopaš je bikovac. Poče se kopati tunel kroz glogovo. Na zelenom i oblom brijegu otvorše se ranice, da je iza leka izgledao kao nagrizena lubenica. Ukaza se unutrašnjost kamena. Radilo se brzo, po gruvaju mine. Otvor se širi i oko njega se slaže kamen i zemlja iz nutrašnjosti. Govori se da će raditi i po noći. Svijet neće da vjeruje, Bog je dao noć za spavanje, ali vidi da se ujutru vraćaju blijedi i čađavi italijani sa uljenim svjetiljkama kao kadioncama na Kavžeprstu. Razvedoše putove, podigoše magacine i barake. Brijeg se izobličio i u samu nedjelju se radi. Čim je rad počeo, sastaviše naše gazde konzorci za ishranu radnika varoš se napuni svijeta. I seljaci su puni novca, rade s konjima, a i djeca im rade na pruzi sa talijanima. Mnogi počeše da nose pantalone i cipele i puše cigare kuba. U Dobrunu Turci raniše nekog ciganina, što je javno jeo krmetinu. Cijene skaču, Nedjeljom puni sokaci pijanih baraba i škutora sa paunovim perjem za zelenim šeširima i minđušom u uvu, pa ženski nje ne može da se pomoli. Samo pogana saveta i ciganka muša idu raskrijeće koraka pored rijeke, vuku se po grmlju s radnicima i u maramcu zavezuju zarađene krune, a željeznica napreduje. Zaludu se pričalo da se noću nešto prikazuje u tunelu i ruši radnje. I neposlušno glogovo bi ukročeno. Tunel bi probijen. Inženjeri učiniše Teferić. Još je bilo nekih nereda i uzbuđenja. Neke gazde bankrotiraše, ali se neki novi obogatiše i podigoše. Mine, mine su rasplašile ribu iz rijeka i divljači šuma, ranjavale stoku na paši. Zbog otkupa zemljišta uz prugu vukle su se duge i strasne prepirke, a kroz sve te događaje provlače se žandari u crnu sa crvenim gajtanima, svijetli, mirni, gojazni. Konačno četvrte godine u proljeće prođe prvi voz na cijeloj pruzi, Otad mnogi seljaci ostadoše stalno na radu kod pruge. Svijet je češće išao u Sarajevo radi nabavke ili zabave. Nekako odmah sa željeznicom pojaviše se i prvi trgovci drvetom. Najprije su dolazili naši. Posjetili bi koji stotinu borova pa otišli. Ali jednog dana osvanuše dvojica nijemaca... Kupiše jednu kuću i zemljište blizu stanice. Za njima dođoše drugi u zelenim šeširima i kratkim pantalonama. Stadoše na imati radnike i podizati štale i magacine. Niko nije razumijevao čemu toliki troškovi pripreme, dok se odjednom ne, pro, ne prosuše vojske radnika po šumama. Provedoše puteve kud se nikad nije prolazilo podzidaše osjeline i na suše jaruge, položiše šine i na malim vagonima poče da silazi drvo sa bregova i da se tovari na vagone ili splavove. I opet se prosu novac u narod. Radnja se širila, kupiše nova zemljišta, podigoše pilane. Na pristupnijim mjestima šume se vidno prorijeđiše. Visoki borovi na moljevniku mogu se okom prebrojati. Sjeća se širi i prelazi iz jedne šume u drugu iz brijega na brijeg. Dividenda je rasla. Na slagališta su, mal... su ležali na hiljade borovi kao poklani i krajnjih naslagani tornjevi hrastove duge i suhe gore. Sad se i sela upoznaše sa stranim radnicima. Njihove žene su učile seljanke kako se štrikaju suknje i kuvaju slatkiši, ali i visoko iznad sela, po najgušćim šumama bilo je već prosječenih čistina, gdje se čula štajerska harmonika i u povaljenoj paprati bijelili zgužvani komadi njemačkih novina i praznih kutije od konzervi. Divljači nestade potpuno. I sve što su stranci radili bilo je puno neke samosvijesti koja nas začuđuje i ponižava moćno i lijepo na oči, ali nerazumljivo. Odmah iza toga poče da stiže vojska. Artiljerijska brigada, nekoliko bataljona pješadije. trgovne i mehane proradiše ponovo. Opet se prosu novac u narod. Oficiri na Bikovcu priređuju večere, pjevaju ratne pjesme i puštaju raketle i ostali bregovi su puni vojske. Potegnut je lanac straža u srbijansku granicu. Tako potraja cijelu jesen dok se sve ne svrši mirno i vojska ne ode u Sarajevo. Ali sigurnost se ne vrati više ni u varoš ni na bregove. Artiljerija dobrim dijelom ostade i dalje na položajima. Miniraše kameni most, Žandarskim kasarnama po bregovima dadoše pojačanja. Gradila se tvrđava u velikoj tajnosti, progonili sumnjivi. I kad rat u istinu buknu bi dočekani u varoši i po bregovima sa strijepnjom i velikom zabunom, ali kao prirodno rješenje dugogodišnje napetosti. Dobro hranjen i uležan garnizun se preli s bijesom na i bregove, pohvataše i povezaše viđenije građane i studente koji su bili došli kućama. U jednu baraku kraj mosta zatvorše popa i gazda Simu kao taoce. Ustrašiše i smekšaše svijet i ubiše svaku pomisao na otpor i bunu. Prvi dan objesiše četiri seoska knjeza na pijaci. Ali operacije otpočeše naši bolje, Prve noći zauzeši neke od drzavskih pregova i sutradan ujutru pade srpska granata na most. Nastade uzbuna ne samo u građanstvu, nego i u vojsci. Jure zbijeni i nezaštićeni odredi i svaki čas mijenjaju položaje. Otad su naši bombardovali most svakog dana, a Austrijanci su odgovarali slještanske kose, ali nisu mogli da pronađu i učutkaju maskirane baterije na bregovima. Pokušavali su i frontala napad, bez uspjeha. Sve to vrijeme naše su kopali s istočne zaštićene strane put uz Goleš. I jednog jutra puče top iz Goleša. Tako dođe iskušenje i na najveći od drzavskih bregova. Naši su rovali u njemu puteve i zemunice, Austrijanci su ga tukli artiljerijom najvećeg kalibra. Konačno se Austrijs Austrijski front zasuka i sroza i pomače zajedno sa sužnjima i taocima prema Sarajevu. I u svemu što se tada događalo, a gađali su se stvari neopisive i strašne, nisu se više izdvajali pojedini događaj ni raspoznavala pojedina lica. Jedini događaj o kom se bar kratko govorilo bila je nenadana pogibija gazda Nedeljka Đukanovića, jer je bio vojni liferant i vrlo uvažen kod Austrijanaca. Odmah prvih dana se ugnjezdiše u donjim selima šutskori. Povezani muškarce, austraš, povezaše muškarce, austraše žena i djecu i tuda su se vukli danju i noću puškarajući bez potrebe od straha ili bijesa pijući rakiju iz napuštenih kuća i tu kuću uz plahirene kokoši po avlijama. Jedino gornja sela ostadoše neposjednuta, jer naši nisu mogli da se spuste, a šuckori nisu smjeli da se ispnu do njih. Tu su bile po najviše Đukanovića kuće. U njima se živilo u velikoj neizvjesnosti i strahu. Dogovaralo se i vječalo i postupalo čas po dubljim nagonima, čas po neukoj seljačkoj pameti. Žene su plakale, a muškarci ih ružili. Najugledniji od Đukanovića, Gazda Nedeljko, napola povarešen trgovac drvetom ili literant, savjetova je mudru neutralnost. Da bog da da srpski top nadbije, ali sve se bojim da neće. Mlađi su naprotiv vjerovali i predlagali da se ide u šumu i skriveni uz da čekaju dok se naši spuste. Pogodiše se da mlađi bježe, a nedeljko s bratom Milojem da ostane u kući kod žena i djece. Prođeše dva dana s običnom topovskom paljbom, na koju se već svi navikli s rijetkim puškaranjem. Nedeljko je povada, povazdan radio s bratom Tesao Državce i popravljao pod na hambaru za zimu, samo da zagluši brigu i nemoćnu misao. Trećeg jutra Austrijanci uzoru potiskoše Srbijance iz prvih položaja, zapasaše brijeg do pod sam vrh i osvanuše pred Đukanovim kućama. Pred njih izađe nedeljko, kao najstariji dočeka ih gologlav raširenih ruku i pokorno sagnute glave, bili su većinom Nijemci, jedan je govorio Češki. Treba da idete s nama. Mi se pokoravamo, gospodine. On je metao Janđik preko sebe, a brat mu se kriomice i krstio, kad se ču govori izbiše šutskori. Bilo ih je petnaestak, neki varuški turci, po najviše cigani i fukara, neispavani čađavi i pijani kad ih vidje nedeljku zaigra jabučica na grlu i samo što reče ženi, ti prigledaj. Šuckor se odmah sporazumješe s vojnicima koji odoše dalje i prepustiše im oba seljaka. Pretražiše kuću pa ih onda potjeraše pred sobom. Iz kuće se niko ne pomoli da pogleda za njima. Kad vidje da ih ne gone u varoš nego uza stranu, Nedeljko poče da moli najstarijeg Turčina, trijezna starca. Nemu i ga, Turske ti vjere da poginemo na pravdi Boga. Ali se Ibrahim uzalud sa šaptavao s ostalima, jer niko nije htio da ga sluša. Svi su psovali. Jedan ciganin mu je mahao dugačkim bajonetom ispred očiju. Dosta je bilo vašeg. Propalo je srpsko gazda Nedeljko. Nedeljko je čutao. Kad su bili na raskrsnici ispod jednog granata bora, jedan ciganin otpasa sa sebe dug tan tanak konopac i poči da ga vezuje za najnižu granu. Milo je problijeđe i zadrhta, a Nedeljko zausti. Nemojte ljudi. Molio je tiho i ponizno, ali ga zasuše psovkama i vikom i stadoše da ga guraju kundacima pod konopac. Tada se on odjednom okrenu isprsi, vas se promijeni pocrvenje i šija i nabrekoše damari, stište pesnice i stade da viče na njih visoka, kao ljutit domaćini čovjek koji je toliko godina radio sa svijetom i sticao ugled, samosvijest i imetak. Zar tako psi nijedni? Ja vaš nedeljko, naš je vakat došao. Vaš, pfu, bez beli, nema više Srbije. Srbija je bila i bit će opet, a vi ćete ostati cigani koji bili. Svađali su se kao na pazaru. Krmak, udriga, kurvo, vlaška, murtatine. Ko, ja, ja sam pošteno radio i sa švabom i sa srbinom i sa svakom vjerom. I svak me je znao i priznavao, a vi ste džubre bili i džubre ćete ostati. Phu, psiva majku balinsku. I gazda nedeljko otpljunu, vas crveni zaduvan i mašući odrešito desnom rukom pođe kratkim gnjevnim korakom pod konopac, kao što je poslije kakve svađe u čarši izlazio iz dučana. Milo je bio nje, vas premro od straha, morali su ga nositi pod vješala. Na povratku šuckori psujući još uvijek i la, a laučući, kucuše staro i džukanovički na prozor. Stara, stara, eno ti gore nedeljka i djevera čekaju te da im zoveš pop Aleksu da im čita molitvu. Ali se iz zatvorene kuće nije niko odzivao. U nizinama se ču pušćana paljba, bilo je vedro jutro i svaki je meta kod je kiva u brdima. I same austrijske vlasti požališe ubistvo gazda Nedeljka i htjedoše da postupe protiv šudskora, ali se domalo sve zaboravi. Rat leže svom težinom na bregove. Kao da se tek sad pravo pokaza zašto je sve ono rađeno, zidano i donošeno iz godine u godinu sva se tuđinska blagodjet pretvori u užas. U četiri godine se izmijeniše vojske i borbe, popališe sela i šume, uništiše stoku, propastiše i metak. Ljudi se rasijaše po cijelom svijetu, a kod god je koji išao i dohodio, nosio je kao studen kamen u utrobi misao na raskućenu kuću i pobijenu djecu. Poslije progona dođe glad i istrije bi sve što bi slabo i nejako. Za tri godine ostadoše bregovi neobrađeni i vidješe što nisu od seraskerovih vremena vid, vidli gdje dvije žene oru s jednom kravom plitko i krivu, krivudavo. A četvrte godine opet u jesen iznenada počeše Austrijanci da se spremaju na odbranu ali tek što su počeli da čiste zatravljene rovove, na jednom sve napustiše i uz škripu i topot odstupiše put Sarajeva. A kroz istu onu prosjelnu, kojoj se prije četrdeset godina zaglibio ustanički top na brijegu, uđoše naši. Bili su u plavim francuskim uniformima, mrtvi od umora i nesna. Nakon prvog tajca i nevjerce, nastade u varoši po selima veselje. Pilo se, pjevalo i plakalo. Ali je u svemu bilo odviše sjećanja na mrtve i odsutne. A krotki pobjednič se raziđoše po kućama. Sjede i kraj ognjišta i odviklim pokretima miluju djecu ili hrane kokoši. Poneki stoje dugo na krnjem mostu, posmatraju zelenu brzu rijeku i sve zapitkuju je li baš to ta Drina. Još jedan mjesec prolažaše vojska i komora i onda i tog nestade. U varoši je samo malo odred vojske. Promet je neznatan i život jednoličan. Samo su kuće još uvijek išarane i ospičave od puškaranja i kameni most prelomljen kruto po sredini. Ali na bregovima je sve iščezlo. I vjetrovi i kiše i led i žega i grom i sve bezbrojne sile u zemlji i nagoni u ljudima udruženi, brzo i bez prekida rade da povrate bregove u njihov nekadašnji mir i jednostavnost. Kao po planu i unutarnjem, dubljem zakonu, sve teži da se povrati u prvašnji oblik. Bregovi zbacuju sa sebe sve kao mrsku haljinu. Davno je obrasla krčevina oko tunela, na golešu i moljevniku trunu zemunice i osipaju se i sliježu rovovi, a sve prerasta travom i grmljem koje jača svakog proljeća. Na ban polju razorena tvrđavica i inicijali careva imena, a na bikovcu iz džiklale ograde od živice, izblijedio i zatravio tenis, posrnuli crno-žuti direci na kapijama s prepuklim natpisima Zivilisten Eingang Verboten. Proksavaju i trunu barake širom rastvorenih vrata i porazbijanih prozora. Pilana je izgorla. I tako je malo pomalo sve strano izbrisano kao pogrešan račun. Ostali su samo bregovi kao što su bili oduvijek obrasli i obrađeni u očekivanju boljih događaja.